Mi ćemo razgovarati sa svim političkim partijama koje su zastupljene u parlamentarnoj skupštini BiH i sa kojima je moguće formirati savjet ministara. U tom smislu, dakle, razgovarat ćemo sigurno i sa SDA i sa SDP-om i sa svim drugim političkim strankama iz federacije. Kao što vam je već poznato, mi smo već imali određenu vrstu razgovora i dogovor sa HDZ-om BiH, ali kad su u pitanju termini određenih sastanaka, termini bilo kakvih sastanaka još uvijek ne postoje, ali smo otvoreni da tih sastanaka dođe.